Dobro večer, poštovani gledatelji. Ja sam Mašinka Vukadinović, 18. sati, pratite Dnevnik N1 televizije. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić imao je još jedan ekspoze za pamćenje. Kaže da Hrvatskoj nedostaje lidera, obračunao se s protivnicima, tvrdi da nikog nije kupio ni snubio. Novinarke nazvao vranama koje grakću. Evo što je još ovoga utorka obilježilo dan. Najoštrija osuda za Ivana Đakića zbog skandalozne objave na pravoslavni Božić. Policija ga privela na ispitivanje. Iščlanio se iz HDZ-a. Josip Đakić ispričao se zbog sina, a Milorad Pupovac upozorio na govor mržnje i poticano nasilje prema Srbima u Hrvatskoj. Stišavaju se reakcije nakon traženja ministra poljoprivrede Tomislava Tolušića da lokalne samouprave u Slavoniji, gdje Agrokor posluje na državnom zemljištu, potpišu anekse ugovora o zakupu. Treba li nekom budućem vlasniku dati na raspolaganje državno zemljište i to ispod cijene? Najmanje 9 osoba poginulo u Alpama zbog velike količine snijega. U nekim dijelovima izvanredno stanje. Oko 500 turista još uvijek odsječeno na sjeveru Štajerske. Uživo smo u austrijskim Alpama. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić i posljednji prebjeg u klub Bandićeve stranke Mladen Mađer konačno se sve obratili javnosti vezano za bujanje kluba koji je i predmetom izvida USKOK-a. U gotovo sat vremena konferencije puno nervoze kod Bandića izazvala su najlogičnija novinarska pitanja, pa se Bandić uz političke protivnike uvredama obračunao i s novinarima. Elvir Mešanović pratio je ovu izvanrednu konferenciju. Elvire, da bujanje kluba nije čisto osim USKOK-a, sumnja i povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. Da, povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa otvorilo je predmet upravo po pitanju prelaska Mladena Mađera u klub Milana Bandića. Oni su taj predmet otvorili po službenoj dužnosti, no stigla im je jedna neanonimna prijava. Oni će se posebice baviti sumnjivim zapošljavanjem kćeri Mladena Mađera u gradskoj upravi. U gradskoj upravi već su potvrdili da je jedna od njih zaposlena još 1.10. na neodređeno i to po natječaju iz ožujka 2018. godine. Osim toga, bavit će se i mogućim zapošljavanjem njegove kćeri u Zetunu. U Zetunu su već demantirali tu tvrdnju, a i demantiraju je sam Mladen Mađer na današnjoj preskonferenciji. Zato će se posebice u stvari baviti zapošljavanjem u gradskoj upravi, točnije na koji način je zaposlena i ima li to ikakve veze sa prelaskom Mladena Mađera u klub Milana Bandića. Osim toga, povjerenstvo se bavi i prelaskom Marije Puh u njegov klub zastupnika. Znamo da još prije mjesec dana Živi zid pokrenuo, tj. Podigao prijavu protiv Milana Bandića i Marije Puh zbog političke korupcije. U povjerenstvu mi danas kažu da će kroz nekih mjesec dana održati sjednicu na kojoj će odlučiti hoće li nastaviti istragu po tom pitanju. Danas još uvijek prikupljaju samu dokumentaciju. Zagrebački gradonačelnik danas je održao tu dugo očekivanu preskonferenciju na kojoj je bio dosta neugodan prema novinarima, posebno novinarkama u svom prepoznatljivom stilu, ali kad se sve sažme, odbacio je sve insinuacije da se tu radi o političkoj korupciji, da je dao bilo kakav novac nekome da pređe u njegov klub, rekao je da je spreman dati izjavu USKOK-u ukoliko to bude potrebno. Također je najavio da će novi ljudi preći u njegov klub zastupnika, no predlažem da pogledamo priču. Dugo najavljivana presica u Bandićevom prepoznatljivom stilu. Pa nije ovo grakanje, on je moje igralište, ja trčim ujutro gdje vrane dođu, pa graču na ono. Molim vas. Pa nemojte ruke sklapati, da se u crkvi, molim Bog, tako, a onda makar slušajte što govorim da govorim. A stil mi se ne sviđa vaš stil. Pa imate šansu da uzmete kameru i odete ako vas se moj stil ne sviđa. Klasični napadi na novinare, malo sadržaja. Tvrdi, nikog nije kupio. Nikoga ne snubim. Nikoga ne prizivam i nikoga ne kupujemo, jer ja ne mislim da su ljudi roba. O kupovini gore govore oni koji to misle. Kucaju na zatvorena vrata kad je u pitanju Bandić. Na spomen izvida nervozan. Kontaktirali su me neki. Nudili navodno 3 milijuna kuna, ali se niko nije javio.
i vi to objavite. I sada ja to komentiram. Ime Oca i Sina i Duha Svetog. I pitate mene za lično na instituciju, jesu me zvali. Pa šta vi podcjenjujete ljude u Gajevoj? Šta što te ljude podcjenjujete? Čudnovati skok s jednog na 13 zastupnika svima je sumnjivo osim Bandiću. Kaže, ljudi odlaze iz stranaka koje su same sebi svrha, već najavljuje nove prelaske. Pa vidjet ćete na sljedećim izborima. Sad nas ima 11. Vidjet ćete za 3 mjeseca koliko će nam. Idući tjedan će možda biti više. Idući tjedan. Da vas razveselim. Ne znam. Ne, ali možda će biti više. Ne znam. Za odlaskom reformista iz kluba ne žali, ali naglašava da članovi njegovog kluba ne moraju podržavati vladu Andreja Plenkovića. Prvo da on odgovori da bez kluba stranke Rada i solidarnosti, danas mogu reći nezavisnih zastupnika i 4 zastupnika nacionalnih manjina, ne bi u svojem bio proračun i ne bi bilo vlade. Znači da to gospodin Robert Janković rekao? Što je rekao? Da svi moraju podržavati vladu Andreja Plenkovića. To je govorio Robert Janković svoje ime, a ne u ime kluba. A Mladen Mađer ima isto opravdanje kao i ostali preletači, želi decentraliziranu Hrvatsku, tvrdi da nije dobio vreću novaca i napada Krešu Beljaka. Spomenuta je i vreća novaca. Ne znam, je li to gospodin Beljak, a to ste vi vidjeli, možda misli na onu vreću novaca, onu crnu vreću smeća koju sam iskipao iz Piškornice, odlagalište otpada pred predsjednikom Hrvatskog sabora. Možda on očigledno mislio na tu crnu vreću smeća. Napominje da mu je kćer u gradskoj upravi zaposlena zbog svojih kvalifikacija, a druga pak ne radi u ZET-u. Napise za drugu kćer da radi u ZET-u. Ne znam, možda jedino ako gradonačelnik zna da je produžio možda tramvajsku prugu od Zagreba do Osijeka, pa možda ZET ima u Osijeku, jer starija, mlađa kćer već 8 godina živi u Osijeku. A zbog zapošljavanja kćeri cijelim slučajem bavit će se i povjerenstvo za sukob interesa. Povjerenstvo je pratilo što se dešava zadnjih tjedan dana na političkoj sceni, te smo jučer otvorili predmet gospodina Mađara, a vezano za dakle, političke prelaske i eventualno zapošljavanje rodbine. Isto tako, danas je stigla i prijava koja nije anonimna i koju smo zapravo priložili našem spisu i sada krećemo u prikupljanje dokumentacije i rad na predmetu. Za to vrijeme USKOK i dalje provodi izvide i navodno ispituje veći broj ljudi, među njima i HSS-ov zastupnik Željko Lenart, koji je iznio svoja saznanja o Mladenu Mađeru. Znao nas je upozoravati da mu je župan Kožić ga zvao i na neki način prijetio da će aktivirati svoj mandat u Hrvatskom saboru i da će tad Mađar ostati bez mandata. Bivši kolega Mađar odlučio se prodati svoju dušu vragu za Judine škude, kako su to neki rekli. Ja točno to ne znam. Milan Bandić očito se ne zaustavlja i planira daljnje širenje svog utjecaja u vladi i gradskoj skupštini, ako ga u međuvremenu ne zaustavi USKOK. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Naravno da su se odmah danas se zaredala reakcije i vladajućih, ali i oporbe. Primjerice, Milorad Pupovac kaže da poštuje Milana Bandića, ali da je ovo sad prešlo sve granice i da bi tu trebalo stati. Naravno da je sumnjivo kada od jednog do jednog zastupnika dođete do njih 13, iako sada Milan Bandić sveukupno ima 11 zastupnika u klubu, ali ga podržava 12 nakon što je jedan reformist Darinko Dumović otišao iz kluba. Isto tako treba reći da oporba je dosta kritična, kažu da bi se svima ovime trebao pozabaviti DORH i druge institucije. Isto tako, primjerice u HSLS-u i HNS-u su dosta kritični. Kažu da ukoliko Milan Bandić zatraži rekonstrukciju vlade i ukoliko uđe u vladu, da će tada HNS i HSLS izaći iz te vlade. Evo reakcija. Ovo ludilo mora prestati. Još jednom govorim. Ovo što ste gledali malo prije gore nije normalno, nije Hrvatska i nije Zagreb. Žao mi je što je HDZ direktno uključen u ovo što se dešava oko političke trgovine. Dapače, premijer Plenković je politički tata ove političke trgovine, jer ne da HDZ-u ne odgovara. HDZ-u odgovara ovakva politička trgovina. Ukoliko postoji bilo kakva naznaka, ukoliko postoji bilo kakav dokaz, onda je nužno da USKOK, državno odvjetništvo, ispita svaki pojedinačni slučaj. Za mene to neprihvatljivo, dapače.
Kad bi se to dogodilo, ako se to dogodilo, to je iznimno štetno za hrvatsku politiku, za političare i to treba najoštrije sankcionirati. Pod čudnim okolnostima su se stvari događale. Poštujem gradonačelnika Bandića, ali sve ima granicu. On nije nerazuman čovjek i morao bi uvidjeti da je ovo krajnje destabiliziranje parlamentarizma u zemlji. On jednostavno sad stvara priču o političarima, pa svi su kao ja. Pa onda između svih loših glasite ponovo za mene, jer su svi jednaki. USKOK bi ovih dana trebalo posjetiti više osoba sa svojim iskazom koji imaju neka saznanja o mogućoj političkoj korupciji Milana Bandića i svih onih koji su prešli u njegov klub zastupnika. Inače, USKOK provodi izvide, oni mogu trajati neko vrijeme. Nakon toga USKOK mora odlučiti ima li tu elemenata kaznene odgovornosti. Ako ima, onda će pokrenuti istragu, a ta istraga pak može trajati godinu do godinu i pol dana kada USKOK treba odlučiti ima li tu elemenata za podizanje optužnice. Pitanje je hoće li ovim tempom Milan Bandić nastaviti bildati svoj klub zastupnika, pogotovo kad zna da je sada pod povećalom USKOK-a. Hvala ti, Elvire. Ispred USKOK-a javio se uživo Elvir Mešanović. Nakon što je sablaznio javnost sa sramotnom objavom na Facebooku, 22-godišnji Ivan Đakić, sin HDZ-ovog saborskog zastupnika Josipa Đakića, zbog govora mržnje priveden je na obavijesni razgovor u policiju. Ispričao se i članio se iz HDZ-a. Njegov čin danas su najoštrije osudili i vladajući i oporba. Ovom fotografijom savjetima prošlosti uz poruku svim prijateljima Srbićima sretan Božić, mladi HDZ-ovac Ivan Đakić čestitao je pravoslavni Božić. Zbog širenja govora mržnje tijekom jutra i priveden, samo nekoliko sati nakon što je to osudio SDSS i zatražio reakciju institucija. Ja ne želim vjerovati u to da je policiji neophodno da se vrši pritisak. Međutim, ovo je bio takav drastičan i strašan slučaj po poruci, zapravo gotovo neusporediv sa bilo čim što smo imali do sada, koja ne predstavlja neku vrstu erupcije svega onoga što se toleriralo. Ovoga je puta HDZ situaciju odlučio ne tolerirati protiv mladoga Đakića. Najavili su stegovni postupak, no jutros je sam zatražio ispis iz stranke. Jučer se u izjavi za Indeks ispričao, a isto stiže i od njegova oca. Najoštrije osuđujem svako takvo djelovanje bilo kojeg člana HDZ-a pa i mog sina, te se ispričavam i izražavam žaljenje zbog nemilog događaja i nepromišljenog postupka ovog mladog čovjeka koji nije odgojen da bi mrzio ili da bi širio govor mržnje. Njegovo današnje istupanje iz stranke smatram činom priznanja ove velike greške te shvaćanja težine ovog nemilog čina. Problem je upravo u odgoju, poručuju iz oporbe, a ni vladajući ne štede riječi za ponašanje sina stranačkog kolege. To je nešto grozno, osuđujem to apsolutno. U konkretnom slučaju je riječ o sinu saborskog zastupnika, u konkretnom slučaju je riječ o čovjeku koji je član HDZ-a i u konkretnom slučaju je riječ o tome da je HDZ u koaliciji sa strankom gospodina Pupovca. Milorad Pupovac obrušio se upravo na institucije kojima je tvrdi za N1 još u studenom poslao apel zbog povijesnog revizionizma, no odgovor nije dobio. Bez obzira na to, Plenkoviću ne namjerava uskratiti podršku. Kaže, zna da premijer nema dilema da su takvi postupci loši. Ipak očekuje da to jasnije i kaže. Da je bilo do sada češćih, jasnih poruka koje ne bi samo stajale na formuli osuda svih totalitarizama, nego onoga što je Hrvatsku najviše muči. Njen vlastiti genuini problem, a to je snage koje misle da su one najzaslužnije za stvaranje države, a to su ekstremni nacionalizam i proustaštvo. Možda se Pupovac nadao i izjavi premijera, ali iz vlade kasno poslije podne stiglo je tek šturo priopćenje. Slijedom objave Ivana Đakića na društvenim mrežama, Vlada Republike Hrvatske najoštrije osuđuje takav govor mržnje i poticanje netrpeljivosti. U tijeku je i postupanje nadležnih institucija. Pupovca brine i kako će institucije okarakterizirati incident kao prekršaj ili kazneno djelo govora mržnje za što je moguće izreći zatvorsku kaznu do 3 godine. Odgovor je dao šef HDZ-ovog kluba zastupnika. Ja ne mogu kao saborski zastupnik ocjenjivati je li državno odvjetništvo ili nije u toj objavi prepoznalo kazneno djelo. Ako su prepoznali kazneno djelo, ja ih pozivam da onda otvore i
pokrenu pravosudni postupak. Ivan Đakić inače poznat je i javnosti i policiji. Posljednje je protiv njega podignuta optužnica u prosincu 2018. i to zbog prijetnje lokalnom novinaru koji je pisao o njegovu ocu. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Prema posljednjim informacijama, 9 ljudi poginulo je u Alpama zbog velike količine snijega koji je napadao tijekom vikenda, dok su skijaši u Austriji, Njemačkoj i Italiji suočeni s velikom opasnošću od lavina. U austrijskim Alpama situaciju motri naša Katarina Brečić. Katarina, kakva je trenutačna situacija u opasnim zonama gdje spasioci još uvijek traže nekoliko nestalih osoba? Tako, još uvijek se traga za najmanje 2 nestale osobe, no očekuju se novi izvještaji o nestalim osobama. Oko 2000 ljudi u Štajerskoj je odsječeno zbog ove velike količine snijega. Odsječeni su i skijaši u mjestu nedaleko gdje se mi nalazimo, u mjestu Obertrauen, nalaze se i hrvatski skijaši. Mi smo krenuli prema tom skijalištu, no u 16.30 nadležne službe odlučile su zatvoriti cestu zbog opasnosti od lavine, jakoga vjetra, pada snijega sa drveća i tek će sutra ujutro oko 10 odlučiti hoće li tu cestu otvoriti. No hrvatski skijaši s kojima sam ja razgovarala kažu da nema panike, da je sve u najboljem redu, da imaju dovoljno hrane. Ono što se očekuje u idućim danima je apsolutno pogoršanje vremena. Do četvrtka se očekuje oko 1,5 metra novoga snijega. Najveća opasnost predstavljaju lavine na velikom dijelu Austrije. Tako je proglašeno u pojedinim dijelovima opasnost od lavine razina 4 od mogućih 5 razina udara lavine, a gdje se mi sada nalazimo opasnost je 3 od 5. Nove količine snijega očekuju su u pojedinim mjestima čak i 3 metra, u prosjeku 1,5 metra da će padati u idućim danima. Ima problema u prometu, pa tako isto u željezničkom prometu, neke linije su otkazane. U jednom dijelu Austrije vlak je naletio čak i na automobil. No evo, ovi mještani tu u Rastattu gdje smo mi s njima razgovarali, oni tvrde da je ovo stanje potpuno normalno i da mogu funkcionirati po ovakvom vremenu. Is normal. Ovo je normalno. Ovako je svakih 7 godina. Sve funkcionira u gradu. Normalno je ovo. Lani nije bilo ovako, ali je normalno. Ali ne volim ovaj snijeg. This is normal bones. Normalno je ovo stanje. Sve funkcionira. Očekujemo pola metra novog snijega. Ne bojimo se novog snijega. Ove godine je više snijega nego lani. Svake godine su problemi na način da svakodnevno 10 do 20 minuta morate čistiti snijeg. Što se tiče ljudi koji su odsječeni, problem je i koji su nestali. Problem je u tome što spasioci ne mogu svima pristupiti zbog loših uvjeta, što zbog vjetra, što zbog snijega koji pada. Helikopteri se ne mogu dizati u zrak u svakakim uvjetima, iako lokalni čelnici takvo što traže da im se na taj način pomogne. No isto tako spasilačke službe ne žele riskirati živote svojih spasioca. Prema nekim informacijama danas su neke akcije spašavanja obustavljene i trebale bi se nastaviti sutra. Evo vidite, snijeg i sada pada, očekuje ga se poneviše do četvrtka da će biti novog debelog pokrivača. Hvala ti, Katarina. Katarina Brečić izvijestila je o opasnosti od lavina u austrijskim Alpama. Vraćamo se temama iz Hrvatske. Još 10 dana će potencijalni ulagači obavljati dubinsko snimanje pulskog brodogradilišta Uljanik. Prvi su u Data Room nekako istodobno ušli u partnerskom odnosu Brodosplit Tomislava Debeljaka, italijanski Fincantieri te australska grupacija Scenic. Očekuje se i dolazak predstavnika ukrajinskog Smart Holdinga, a ministar Darko Horvat otkrio je za N1 ime njemačkog zainteresiranog brodograditelja. Tko je taj njemački partner koji se javio? Dakle, u korespondenciji dva vrlo interesantna i jaka brodograditelja, dakle i Damen i IHC spremaju se na jednu zajedničku ponudu. Na sastanku u Ministarstvu poljoprivrede na kojem su bili državni tajnik Tugomir Majdak, predstavnici Agrokora i DORH-a te načelnici slavonskih općina u kojima nekadašnji koncern Ivice Todorića u dugogodišnjem zakupu ima više od 30.000 hektara zemljišta po povlaštenoj cijeni, nije bio tajan. Ali tajan ili ne, svejedno nije urodio plodom onih koji su željeli da načelnici svojim potpisom odobre budućim vlasnicima Agrokora one uvjete zakupa zemljišta kakve je imao bivši gazda.
Slavonskim načelnicima bili su pripremljeni aneksi ugovora prema kojima bi nove zrcalne tvrtke Agrokora još desetljećima trebale nastaviti uživati pravo povlaštenog zakupa državnog zemljišta. A sve to dok lokalni poljoprivrednici za istu tu državnu zemlju plaćaju trostruko više. To je bilo jednostavno kolektivno ono nagovaranje, uzmite, potpišite, to je samo eto, svi su, te tvrtke su isto to, samo što eto nije više Belje nego je Belje plus. Načelnici koji su se pobunili većinom su pripadnici obitelji HDZ-a, a u udruzi Život tvrde bili su u pravu jer nije riječ o istim vlasnicima. Radi se o potpuno novim tvrtkama, dakle nisu to one tvrtke koje su potpisale ugovor o koncesiji sa državom, dakle neka uđu ponovo u proceduru, neka podnesu zahtjev i neka jedinice lokalne samouprave odluče što će. A od ožujka prošle godine na snazi je novi zakon o poljoprivrednom zemljištu koji, osim što predstavnike jedinice lokalne samouprave stavlja u prvi plan pri odlučivanju dodjele zakupa zemljišta, u sebi sadrži i članke kakve onaj stari nije poznavao. Člankom 41. propisano je da se prava i obveze zakupnika koji je pravna osoba mogu prenijeti iz ugovora o zakupu uz suglasnost Ministarstva poljoprivrede do isteka roka na koji je ugovor sklopljen na osobu koja je u postupku nesolventnosti stekla cjelokupnu imovinu zakupnika namijenjenu poljoprivrednoj proizvodnji. Ta odredba u članku 41. pokazuje da oni mogu, znači stoji mogu, ali nigdje ne stoji da moraju potpisati takve anekse. Oni trebaju po svome nahođenju donijeti odluku da li će potpisati. Mnogi smatraju da je ova vlada donijela novi zakon kako bi pogodovala razvoju oko slučaja Agrokor. Taj dio je sigurno prilagođen da bi se moglo na neki način prebaciti zemlja na buduće vlasnike Agrokora. S druge strane, resorni ministar tvrdi suprotno. Zakon se mijenjao jer Ministarstvo poljoprivrede nema dovoljno zaposlenih. I to je nešto što realno država ili ministarstvo, odnosno Agencija za poljoprivredno zemljište tadašnja, ne bi mogla odraditi bez da zaposli novih 50, 100 ili 500 ljudi, što definitivno nije normalno ako imamo jedinice lokalne samouprave koje poda znaju na terenu tko valja, tko ne valja, tko je dobar poljoprivrednik, tko je loš, tko eventualno mulja ako nešto mulja. Prema zaključku oporbe, ovdje najviše mulja HDZ. Oni zovu načelnike, gradonačelnike i kažu vi morate, bez obzira na novi zakon, bez obzira na pravilnik, po tim cijenama davati u najam Agrokoru. Nedopustivo, sramotno, ali govori o onom kako HDZ doživljava. Oni doživljavaju da mogu raditi što hoće. Iz Agrokora pak poručuju posve samouvjereno, treba podržati učinak nagodbe. Predmetni ugovori o koncesiji, odnosno ugovori o zakupu poljoprivrednih zemljišta, prenose se na novo zrcalno društvo, te u slučaju da je potrebna pisana suglasnost davatelja koncesije, odnosno zakupodavatelja, prilikom donošenja odluke o davanju takve suglasnosti valja uvažiti učinak nagodbe, kao akta potvrđenog od suda, te čija je provedba naložena od suda. Rok za završetak procesa implementacije nagodbe vjerovnika Agrokora istječe krajem ožujka i do tada bi budući vlasnici trebali znati što je sa državnim zemljištem. Slavonski načelnici pak stali su u zaštitu svojih općina i sada čekaju da Ministarstvo poljoprivrede poštuje fer pravila na tržištu. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Prema informacijama tjednika Nacional, istražitelji su u jednom od mobitela nađeni kod Franje Varge otkrili čestu intenzivnu komunikaciju Varge s drugim čovjekom HDZ-a Milijanom Brkićem. Brkić Nacionalu nije želio odgovoriti na upit oko te komunikacije, a nije poznato što je istražiteljima rekao prije nekoliko tjedana u USKOK-u. No čini se da se ubrzana istraga bliži kraju te da bi mogla biti gotova kroz nekoliko tjedana. Tjednik Nacional ističe i da takozvani Brkićevi ljudi iz vlade, ministri Horvat i Tolušić, čine posljednje napore da ga spase. Ministar Horvat, navode, komentira u emisiji N1 Newsroom.
Ako spočitavate, a Nacional se sveo danas na spočitavanje nekakve moralne ili ine druge odgovornosti gospodina Brkića, za to nisu mediji, za to nije studio. Dakle, HDZ je preozbiljna stranka da bi o tome polemizirao u javnosti. Ako postoji takva odgovornost, relevantne odluke donijet će se na stranačkim tijelima i budite u to sigurni. Prvo je moje pitanje, zbog čega ste poistovjetili aferu SMS sa imenom Ilijana Brkića? To su dva različita pojma i dvije različite konotacije. Kako ćete vi jednog dana za nekoga za koga se ustanovi da nije kriv sprati sav ovaj medijski prostor ili vratiti čovjeku na bilo koji način satisfakciju ako je ovo stvarno iskonstruirana afera i ako iz nje neće biti nikog optuženog ili proglašenog? Tko ovo iskonstruirao onda? Pa to su vam dobra pitanja, ali na ta pitanja vam ne odgovara ministar gospodarstva niti Darko Horvat. Što se tiče Tolušića, postoje vrlo konkretne indicije da je on tu na neki način u strahu da ga Brkić dodatno ne uvuče u probleme zbog toga što je evidentno da je dvoje ljudi s kojima, koji su bili izravno povezani s aferom SMS bilo zaposleno u njegovom ministarstvu, a postavlja se pitanje na koji način su oni tamo zaposleni. Riječ je naravno o Blažu Curiću, kumu Milijana Brkića, njegovom bivšem suborcu i čovjeku koji je u HDZ-u vozio Milijana Brkića, bio je njegov vozač, koji je umirovljen, dakle, ali je dobio posao na ugovor o djelu u Ministarstvu poljoprivrede. Pitamo se na koji način. Ana Lederer razriješena je s mjesta pročelnice Gradskog ureda za kulturu Grada Zagreba zbog, kako nam je potvrdila, poništenja natječaja i to 7 mjeseci nakon što je imenovana na tu funkciju. Podsjetimo, Neovisni za Hrvatsku nisu podržali zagrebački prijedlog proračuna za 2019. A prije ove smjene su Zlatko Hasanbegović, Bruna Esih i Ana Lederer smijenjeni iz upravnih vijeća kulturnih institucija u gradu. Lederer kaže da stoji iza svog određenog posla, a na pitanje koji će biti njezini daljnji potezi, kaže kako će stvar prepustiti odvjetnicima. Ocijenila je da će kao njezin nasljednik na mjestu pročelnika vjerojatno biti imenovan Tedi Lušetić, dosadašnji specijalni savjetnik gradonačelnika. Ministar zdravstva Milan Kujundžić osudio je objave na Facebooku zastupnika Živog zida Ivana Pernara u kojima dijeli zdravstvene savjete. Tvrdi da je za liječenje gripe dovoljno uzimanje veće količine C vitamina, a umjesto lijekova za depresiju dovoljna je šetnja šumom. Uistinu je neobičajeno i prilično ozbiljno i neprimjereno, tako da je to nešto što je najmanju ruku čudnovato i za osudu. S druge strane, može se reći da se radi o nadriliječništvu, a to znamo je i regulirano zakonski, zabranjeno. Tako je, tim više što zapravo to neko govori iz institucije koja se zove Sabor. Iz svijeta izdvajamo. Američki predsjednik Donald Trump obraća se naciji u vezi stanja na granici s Meksikom u 21 sat po mjesnom vremenu, odnosno 3 sata ujutro po srednjoevropskom vremenu. Očekuje se da će Amerikancima poručiti da kriza na američkoj granici s Meksikom zahtjeva izgradnju zida, ne bi li osigurao potporu demokrata, ali i javnosti za svoje predizborno obećanje zbog kojeg je savezna vlada blokirana već 18 dana. Plan izgradnje čelične prepreke na američkoj južnoj granici kojom želi zaustaviti pritjecanje droge i ilegalnih migranata, težak je 5 milijardi dolara. Bijela kuća razmatra pravnu osnovanost proglašenja izvanrednog stanja na granici kako bi se zid na granici s Meksikom mogao izgraditi bez odobrenja Kongresa. Donald Trump otputovat će u četvrtak na južnu granicu kako bi se susreo s onima koji su na prvim crtama humanitarne krize i nacionalne sigurnosti. Britanska vlada ne želi odgoditi izlazak iz Velike Britanije iz Europske unije, izjavio je to ministar za Brexit Martin Callanan po dolasku na sastanak u Briseli, to komentirajući navode lista Daily Telegraph da su britanski i europski zastupnici raspravljali o mogućnosti produžetka službenog roka za izlazak Velike Britanije iz Europske unije, strahujući da sporazum o Brexitu neće biti potvrđen do 29. ožujka. Novine su se pozvale na 3 neimenovana izvora iz Europske unije koji tvrde kako britanski dužnosnici ispituju teren oko ideje odgode primjena članka 50 o napuštanju saveza. Britanska vlada održala je danas prvu sjednicu u ovoj godini. Britanski zastupnici trebali bi idući tjedan glasovati o sporazumu o izlasku koji je May postigla s Briselom u studenom.
20-godišnji Njemac koji se na internetu predstavljao pod imenom Bog, na koji je krajem prošlog tjedna objavio privatne podatke više od 1000 osoba iz njemačkog političkog i javnog života, djelovao je sam, a motiv za to mu je bila ljutnja zbog javnih istupa pogođenih osoba. Osumnjičeni hakeraš priznao je da je iskoristio sigurnosne rupe na društvenim mrežama kako bi došao do privatnih podataka javnih osoba. Postupak se nastavlja, pušten je iz zatvora jer ne postoji opasnost od bijega. Kancelarka Angela Merkel jedna je od 1000 njemačkih javnih osoba pogođenih velikim hakerskim napadom u kojem su objavljeni njihovi osobni podaci, uključujući informacije o kreditnim karticama i brojevi mobitela. Evo što je uhićenom počinitelju za N1 rekao dopisnik Deutsche Welle Srećko Matić. On je, kako tvrde istražitelji, u Njemačkoj danas priznao da je djelovao sam i da je ciljao samo na one ljude koji su ga, citat, na neki način razljutili svojim izjavama i djelima. Znači, od velike afere, po tome, ako je to istina, neće biti ništa, barem što se tiče samog počinitelja napada. Stigli smo do vremenske prognoze, o vremenskim prilikama i neprilikama, više Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Dok kod nas povremeno pada tek slab snijeg, intenzivna oborina obrušila se na istok Švicarske i sjevernu Austriju, gdje je lokalno palo metar do dva snijega. Spomenuto područje kritično je zbog orografije, kako se nalazi na sjevernoj strani Alpa, gdje zbog takozvanog stau efekta pada ekstremna količina snijega, dok je južno od Alpa izraženo fensko područje i gotovo nema oborine. Prognoza je loša i dalje snježna za područje Austrije, dok će u našim krajevima biti i kiše i snijega, sve zbog sredozemne ciklone. U noći će u Goriju pada snijeg, drugdje u unutrašnjosti vjerojatnije susnježica, koje će vidimo biti i na dijelu obale, osobito srednjeg i južnog Jadrana. Na moru će ipak dominirati kiša, lokalno i obilnija, kako tijekom noći, tako i sutra prije podne. U prvom dijelu dana, naime, oborina će biti intenzivna i na kopnu, gdje će padati pretežno susnježica, snijeg u gorskim predjelima. Prema kraju dana vrijeme će se smiriti što više i oblaci će se, vidimo, dijelom razići. Uz to što će se smanjiti na oblaka, sutra poslije podne i vjetar će promijeniti smjer. Jugozapadnjak i zapadnjak, slab do umjeren, zamijenit će, vidimo, vjetar sjevernog smjera. Isto će biti i na moru, gdje će umjereno do jako jugo okrenuti na sjeverozapadnjak i buru. Strujanje će naravno definirati temperature i one će u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od minus 3 do 0 u unutrašnjosti, duž obale malo više pretežno od 2 do 4. Sutra će na moru biti svježe i broj stupnjeva bit će oko 9-10, s tim da će u drugom dijelu dana zahladnjeti kad zapuše bura. Na kopnu će biti još i hladnije i temperature će biti uglavnom od 3 do 6. U drugom dijelu tjedna bit će još i hladnije i padat će uglavnom slab snijeg na kopnu, dok će duž obale biti pretežno sunčano. Sunce će krajem tjedna proviriti i unutrašnjosti, s tim da u Goriju i dalje treba računati na slab snijeg. Poštovani gledatelji, pratili ste N1 Dnevnik. Za sve najnovije vijesti uvijek je s vama naš portal n1info.com. Hvala na pozornosti. Ugodne večer.